Ilija, vi ste u Kontri sad pokrenuli svoje NFT-ove, dosta originalan pristup, pretpostavljam da je to nekakav marketinški potez. Možeš li mi za početak reći što su uopće NFT-ovi? Ajmo reći ovako, NFT-ovi su nekakvi pametni ugovori, tokeni koji vlasniku NFT-a jamče pravo na nekim najčešće umjetničkim dijelom. Recimo, to bi se moglo opisati kao vlasnički list neke nekretnine. Svatko može uslikati neku nekretninu i reći ja imam tu nekretninu, ali zapravo jedino osoba koja ima vlasnički list te kuće može reći ok, ovo je moja kuća, tim svojim vlasničkim listom dokazujem da je to moja kuća. Tako je recimo i NFT-ovi. Svatko može desni klik, save i skinuti bilo koju fotografiju sa interneta, ali samo osoba koja ima taj NFT može reći ok, ovo je moj dokaz da je to moja fotografija. Ali sad u svijetu vidimo zapravo kako se neki od tih NFT-ova prodaju za enormne iznose i dio ljudi vidi neki smisao u tome, dio misli da je to nekakvo pranje novca. Koje je tvoje mišljenje? Ima svega, nemojmo se zavaravati, ima svega. Dobro je jedan lik opisao ovo kao internet 1999. Znači, trenutno je to stvarno divlji zapad, ima svega, ima i pokušaja prevara, ima različitih situacija, ali ima i projekata koji stvarno imaju smisla gdje ljudi kupe neki NFT i njemu vrijednost raste. Znači, samo je pitanje koliko ljudi vjeruju da to ima potencijala. Ako sam danas kupio nešto za $1000, hoće li to za godinu dana vrijediti puno više ili neće? Kako ste, Petar, ili ti došli uopće na ideju da u sklopu agencije izdate svoje NFT? Pa ja sam u nekoliko mjeseci se zadnjih počeo malo više time baviti, zapravo vidio sam i već prije, ali to tek zadnjih nekoliko mjeseci se počeo time baviti i rekao sam ajmo i mi napraviti nekakvu svoju priču. Odlučio sam neći u smjeru sada mi radimo nekakvu umjetnost ili generirati 10.000 nekih NFT-ova, to prodavati na svjetskom tržištu, da se to preprodavati i sve ostalo, nego ajmo vidjeti koji dodatni utility možemo dati ljudima. Znači ljudi kad kupe NFT, što oni zapravo dobivaju. Znači najjednostavnije je staviti neku sliku na internet, reći evo to je NFT i ljudi kupujte, ali zašto bi to ljudi kupovali? I zbog toga smo išli više u ovome smjeru da ljudi dobiju ono što se zove utility, znači nekakvu vrijednost za kupovinu toga. To je od jednostavnijih stvari, idemo na kavu, idemo na ručak, konzultacije i slične stvari. Po toj priči sad zapravo ima osjećaj kao da vi s NFT-ovima niste zapravo završili u plusu, nego da je ideja bila nekakva edukacija ljudi, promocija, kontre. Ma ne, nipošto nije cilj zarada od ovoga projekta, sad u ovoj fazi. Možda u nekim sljedećim edicijama i bude cilj, ali trenutno nama nije uopće cilj zarada, nego ajmo i mi istražiti tehnologiju, ajmo malo educirati tržište, vidjeti što se tu može, kako se može raditi cijela ta priča, a mislim kad vidimo koliko smo vremena utrošili da to sve pripremimo i koliko ćemo zapravo dati ljudima benefita po cijeni koje smo stavili onako cijene, to je ispod svih tržišnih cijena, ali zapravo u tom kontekstu je prvi, idemo ga tako napraviti i zbog toga smo odlučili sa dosta popularnim cijenama. Dobro, iz perspektive agencije imali već sad nekakvog poslovnog smisla nekome drugome ponuditi da napravi svoje NFT-ove ili još možda prerano? Kakva je tu? Pa mi smo već u nekoliko dana 3 upita dobili da budemo mi nekakva agencija koja će to promovirati, jer ispalo je da jako puno drugih ljudi već priprema NFT-ove, ali još nisu javno izašli s tim. Zapravo, znači sad je to veliki hype trenutno i jako puno firmi ili pojedinaca to priprema. I sad će njima sigurno trebati marketinške usluge. Znači oni su imaju neki proizvod u obliku NFT-a kojega će sad digitalizirati kroz nekakve pametne ugovore, ali će im sigurno trebati marketinške usluge. To je jedna od stvari gdje ja vidim mogućnost za kontru. Ima li možda već nekih primjera sa nekom smislenom pričom, pošto je onako to meni dosta apstraktno, koja ima smisla. Mislim, u ovom trenutku teško mi je zamisliti, dobro, vidim svjetske primjere, ali teško mi je zamisliti gdje se hrvatska neka firma uklapa. Evo recimo, kontekst, ne znam, prodaja ulaznica. Zašto ulaznice za bilo koju stvar ne bi bile na blockchainu i imale NFT? I da tebi onda, nakon što si bio na nekom koncertu, da tebi ta ulaznica s tog koncerta cijelo vrijeme stoji tu kao nekakva uspomena. Trading cards, zašto ne bi nogometni klubovi imali svoje NFT-ove gdje navijači mogu kupovati sličice nogometaša tog kluba i da im to bude nekakva vrijednost. I sad, kroz godine ta vrijednost može rasti. Najbolji primjer su SAD-u kad vidiš bejsbol kartice ili tako što. Ili Pokemon kartice. Znači, to su neke stvari koje ljudi već sada u fizičkom obliku tradaju i imaju veliku vrijednost. Zašto te stvari ne bi samo sada bile digitalne? Mlađim generacijama digitalni avatar je puno važnije od imati fizičku nekakvu stvar. Znači, to je njima sredstvo, ajmo reći, hvalisanja u njihovom digitalnom svijetu.
A koliko je prosječnim ljudima, ne mora ni biti prosječnim, može i nekima koji ranije krenu to, koliko je komplicirano zapravo kupiti nekakav prvi NFT, koliko je to tehnički složeno, koliko ta procedura možda odvraća ljude od kupnje? Nije jednostavno. Evo, nije najjednostavnije zato što još tehnologija, to treba biti user experience puno jednostavniji. Znači korisnici, mi smo napravili čak i upute na našem webu da ljudi prođu, ali to je razina 16 točaka, otvori wallet, dodaje Polygon mrežu unutra, onda otiđi na Binance pa se registrira, pa tamo kupi to, pa prebaci sa... Za običnog korisnika, mislim, naravno nije sad ni znanstvena fantastika, ali opet prvi put kada to radiš nije baš jednostavno. Mislim, ista stvar je kada kupuješ prvi put dionice, pa se moraš registrirati kod brokera, pa kako, pa šta, pa gdje. Znači, opet je nekakvi koraci. Prvi put je malo kompliciranije dok ne skužiš, kasnije to ide puno jednostavnije. Ono što će biti game changer će biti u trenutku kada Apple i Google sa svojim Androidom nativno na mobitele ugrade volete. Tako da mi čim kupimo nekakav uređaj, zapravo već na njemu imamo wallet na kojem možemo kupovati NFT-ove, možemo kupovati kriptovalute sa nekoliko klikova. I to će biti jedna velika promjena koja će ona svima to omogućiti da kupuju. Trenutno svaki isto može kupovati, ali kažem, za prvi put nisu 2 klika mišem, nego opet trebaš napraviti wallet, treba to osigurati, mislim, dali smo upute, ali opet ima nekoliko koraka koji korisnici moraju proći. Da se vratim sad na ovo vaše izdavanje NFT-ova. Na većini NFT-ova su bile fotografije Petra i tebe. Neko je to pogledao možda s podsmjehom, je li to bilo kao ozbiljni pristup, je li to bila zezancija, kakve su uopće reakcije? Da, ja sam svjesna činjenice da je to cringe i da je mislim, i prvi put kad sam smišljao šta ćemo znati, nije ti to nešto stvar koja je jednostavna. I prvi put doći reći, evo ga, sad ću ja staviti svoju fotku i ljudi kupujte moju fotku, nije baš nešto što je uobičajeno. Ali ako si prvi moraš proći, probiti tu granicu i krenuti prema tome. Isto vjerojatno prvi put kada držiš predavanje ili prvi put objavljuješ status na LinkedInu ili tako nešto. Prvi put nije jednostavno, kasnije vjerujem da će to postati normalna stvar. Znači, mi smo kao NFT-ove napravili jedan dio set NFT-ova koji ljudi mogu kupiti nekakve naše usluge. Znači, dali smo totalno na prodaju i postoji neki utility. Da li je to kava sa mnom, ručak sa mnom, konzultacije s našim kolegama koji smo također stavili gore. A drugi set NFT-ova nam je služi kao poklone partnerima, zaposlenicima i klijentima. Tako da recimo zaposlenici, osim što za određeni tip vrijeme provedeno u kontri dobiju nekakve fizičke poklone i sve, od sada će dobivati NFT. To će biti njihov digitalni token, njihov digitalni potvrda da su u kontri proveli određeno vrijeme. Hoće li to nekome vrijediti ili neće za 10 godina? Možda i hoće. Naš je cilj zapravo postići da to vrijedi, da ljudi s time kažu, vidi, ja sam radio u kontri, ovo je dokaz da jesam. I za kraj možda iz perspektive nekakvih drugih firmi, koliko sam shvatio, prva ste agencija u Hrvatskoj koja je napravila svoje NFT-ove. Ako netko drugi odluči krenuti tim putem, koliko je iz perspektive onoga tko nudi NFT-ove priča složena? Pa ovako, znači u smjeru u kojem smo mi išli je jednostavnije zato što samo trebaš osmisliti dobar utility. Znači osmisliti, ako ja već nudim neki NFT, bilo kako god izgleda, što je utility, zašto bi Ilija Brajković to kupio? Evo, dajte mi recite razlog zašto bi ja to kupio. Nisam mislio toliko na tu stranu, nego više na ovu tehničku postavljanje. Tehnički nije problem. Recimo, mi smo išli na OpenSea kao platformu i nisam morao imati nikakvo tehničko preznanje zato što je to drag and drop. Poklikaš, upišeš opise i to je to. Ima li kakvih troškova? Mi smo išli na Polygon mreži i ona je praktički besplatna, odnosno gas fee-evi su, mogu se ignorirati. Nismo išli na poznatiju i popularniju Ethereum mrežu zato što Ethereum kao blockchain trenutno ima jako prevelike fijeve i konkretno bi to značilo, ne znam, ako neko hoće kupiti naš NFT koji košta $40, mora platiti još $100 fijeva, što naravno se ne isplati. Tako da smo mi išli na Polygon, još jedna opcija je Solana, to su znači chainovi koji imaju puno niže troškove transakcija, tako da to nije preteško. Ako se već rade velike kolekcije od 10.000 itema, onda to ručno generira, to nema smisla. Onda tu opet treba neki programer koji će to bez ikakve platforme sam ispucati gore na chain i to će onda tako funkcionirati. Znači nije znanstvena fantastika samo po sebi, međutim opet toliko je tih projekata koji se izbacuju na dnevnoj razini, na svjetskoj razini,
uopće ne možete uopće uspoređivati. I onda kako se probiti na cijelom tom tržištu. Znači, bilo tko može, danas može i Bojan napraviti svoju kolekciju NFT-ova i nešto nuditi, ali zašto bi ja to kao Ilija Brajković kupio? Koja je vrijednost u svemu tome? Da li ja vjerujem ako danas platim $100 za to, hoće li to rasti na 300 pa ću ja to preprodati, ili će to imati vrijednost za 10 godina, to je stvar o kojoj treba razmisliti. Ok, hvala i vidjet ćemo za 10 godina koliko vrijede kontrini NFT-ovi. Sigurno puno više nego sad.